Idemo do našeg Mirka, do jednog zanimljivog prostora u kojem se održala davnih dana, ne baš tako davno, ali je održana i predstava Zločin na Kozjem otoku. A što se sada događa na Brodarskom institutu, zna naš Mirko, koji samo što nam se nije ukazao. Dobro ti jutro. Najavio je da ćemo nakon ovog javljanja postati izvrsni, pa evo, čekamo to. Evo, baš lijepo što ste to sve rekli za ovu predstavu. Da, nalazimo se na Brodarskom institutu, treba nam, kao što si ti rekao, jedan veliki, zapravo dva velika bazena su ovdje, pa smo ipak si stavili jedan pojas za spašavanje vrlo blizu, da se nešto slučajno ne dogodi ovdje, jer nalazimo se pored ogromnog bazena na Brodarskom institutu, koji se nalazi pored još većeg 300-metarskog bazena, išli smo ga malo prije i pogledati, a sve zato da bismo prisustvovali jednom zanimljivom događaju koji je vezan uz pikulanje, zapravo nije, više uz robotiku, ali se zove Marble, pa smo nekako ga tako i preveli na hrvatski. Na Brodarskom institutu iz 40-ih, 50-ih godina, da, to sve izgleda malo retro, ali zapravo ulazimo u 22. stoljeće sa pomorskom robotikom uz profesora, doktora Nikolu Miškovića sa našega FER-a. Dobro jutro. Dobro jutro. Sad sam ja svašta tu rekao, ali evo, ajmo krenuti od ovoga Marbla. Da, Marble je prvi europski centar izvrsnosti u Hrvatskoj. To je izvrsnost. Tako je, da. I on je tema kojom ćemo se baviti u Centru izvrsnosti je pomorska robotika. Nešto čime se na FER-u već dugi niz godina bavimo, a sad smo dobili priliku kroz potporu Europske komisije raditi to na puno više razini. Zapošljavati nove ljude, raditi cool stvari, između ostalog ove infrastrukture u kojoj se sada nalazimo. Zato i je ovdje u Brodarskom institutu ili ima još neki drugi razlog? Osim što je i brodarski, pa je vezan uz pomorsko. Jasno, dio aktivnosti će se odvijati ovdje na Brodarskom institutu, baš u ovom prostoru za koji nam sad ne treba ovaj kolud za spasavanje, će se održavati eksperimenti sa ronilicama, autonomnim plovilima, letjelicama, ali isto tako će ovdje biti smješteni i uredski prostor Centra izvrsnosti. Plavo gospodarstvo, održivo, što to znači? Održivo plavo gospodarstvo je industrijska grana, odnosno gospodarstvo koje je vezano uz mora i vode. Ono što mi radimo je razvijamo nove tehnologije koje će pospješiti da to plavo gospodarstvo bude održivo, odnosno da se eksploatira na održiv način. To uvijek volimo čuti, jer to je i naše veliko bogatstvo. E sad ovaj Co-Marble, rekao sam, to je skraćenica, dugi je naziv i ko su sve partneri? Partneri, koordinator projekta je Fakultet elektrotehnike i računarstva Sveučilišta u Zagrebu, a uz nas imamo partnera Sveučilište u Norveškoj, Istraživački centar iz Italije, a od domaćih partnera tu je Institut Ruđer Bošković, DIH Agri-Food Croatia, Maritimni inovacijski klaster i naravno Ministarstvo znanosti, obrazovanja i mladih. Ovo je Marble, ajmo ga cijeloga izgovoriti. Maritime Robotics and Technologies for Sustainable Blue Economy. Dobro, vratimo se samo na Marble. Što to znači za našu znanost, što to znači za našu prirodu, što to znači za naše lijepo plavo more? Za našu znanost znači prilično toga, jer kao što sam napomenuo, to je velika investicija u hrvatsku znanost koja će omogućiti da se razvijamo i dalje u ovom području koje je specifično, a izuzetno relevantno za Hrvatsku. Hrvatska ima more koje ne treba koristiti samo u turističke svrhe. Ono je fantastičan poligon da bi se stvarale nove tehnologije koje se mogu koristiti u morima i oceanima u cijelome svijetu. I sad za kraj, ovo ste lijepo ovdje napravili, dakle još jedno događanje nakon predstave, neće biti predstava, ali će biti predavanje i još po nešto. Što će se događati od 10 nadalje? Danas ćemo ovdje imati službeno otvaranje projekta. Centra izvrsnosti. Tako je, Centra izvrsnosti, gdje ćemo imati neke visoke uzvanike, partnere, kolege koji su nam pomagali na cijelom ovom ovdje putu. Oni će pozdraviti skup, nakon toga ćemo se malo i zabaviti, a onda ćemo se i prošetati kompleksom i to je to što se tiče. Kupaće niste ponijeli? Ne, prehladno je ipak. Ali ima vode u onom velikom bazenu, tako evo, sve možemo spojiti jedno s drugim s trećim. Hvala profesore, puno uspjeha na ovoj izvrsnosti. Hvala vam lijepa. Eto, čuli ste kako to izgleda. Luka, di si? Luka, kućo stara, čekaj. Ajde, sredili smo.